Nakon višemjesečne životne borbe i prelazaka državnih granica, Zakari je sada napokon uživa. Radi ono što najviše voli, a to je igranje nogometa. Veoma je čudno kada se nađete u potpuno drugačijem okruženju od onog na koje ste naviknuti. Običaj i jezik su drugačiji, ali sreća je što u nogometu jezik i običaj nisu bitni. Možete ga igrati i uživati u njemu, a da ne progovorite ni jednu riječ. Najbitnije je da se osjećate dobro na terenu. Iskreno, nije mi bilo teško prilagoditi se, jer ovdje su me prihvatili izuzetno lijepo. Da nije tako, možda se i ne bih osjećao ugodno, ali njihova toplina mi je sve olakšala i hvala im na tome. Nogometni klub Respekt je jedinstvena i sportska organizacija i već je bosansko-hercegovačkoj javnosti poznat po tome što u njemu ima mjesta za sve. Ono što prvo primijetite kada dođete na njihov trening jeste da na istom terenu treniraju žene i muškarci. Jedini su nogometni klub u kojem se trenira besplatno, a u kojem su mjesto našla i djeca s autizmom, Downovim sindromom, romska djeca i svi oni koji na ovom podneblju nemaju mnogo prilika da budu aktivni i da ostvaruju svoje sportske snove. Zna se razlog, zato što je Respekt u stvari organizacija u kojoj vlada krilatica fudbal za sve. U stvari to je misija fudbal za sve. I mi smo još jednom dokazali i pokazali u stvari sve ono što Sarajevo prije svega i što Bosna i Hercegovina jest. Znači, Respekt je otvoren za sve i vjerovatno i Zaki naravno primijetio da je to i nadam se da i sad osjeti. Zakarijevo putovanje do Bosne i Hercegovine trajalo je mjesecima u kojima je morao savladavati brojne prepreke ne svakidašnje za jednog 23-godišnjaka, koji sada u izjavama odaje dojam osobe s velikim životnim iskustvom i nesalomljivom snagom duha. Ovdje sam došao iz Turske, prešao 4 ili 5 država da bih došao u Bosnu i Hercegovinu. Da budem iskren, bilo mi je veoma teško. Vidio sam mnogo ružnih stvari koje postoje na ovome svijetu, ali nisam posustajao. Sve to davalo mi je novu energiju, ojačalo. Moj problem u Maroku bio je što tamo nisam mogao igrati nogomet niti dobiti priliku da ostvarim snove. Zato sam krenuo put Europe kako bih naučio više o nogometu i osigurao budućnost u tom sportu. Iako su administracije i samo pristupanje u mnogim kolektivima znatno komplikovani, Zakariju, kojeg su ostali članovi tima od Milja prozvali Zaki, nije bilo teško postati njihov član. S obzirom da smo mi već u javnosti poznati kao klub koji je otvoren za sve putem društvenih mreža, djevojka koja je poznavala Zakija od ranije, postavila je upit, neko je skrenuo pažnju da je Respekt taj gdje bi Zaki mogao naći svoje mjesto i gdje bi mogao biti prihvaćen na adekvatan način. Obratila se djevojka meni putem telefona, mislim da je djevojka iz Krajine, nismo više baš u kontaktu. Pitala je da li može dečko da trenira i naravno sve ostalo je istorija. Osim prilike da ponovno igra nogomet, Zakari je u Respektu dobio šansu da upozna vršnjake, koji za njega imaju samo riječi hvale. Ba, futbaler je futbaler, dobar je Zaki. Čovjek od čovjek, nemamo nikakvu lošu namjeru prema njemu, on je stvarno dobar, učimo ga naš jezik polako. Privat smo izlazili na kafe sa njim, stvarno smo izlazili, ali ne, on baš puno i ne izlazi jer on ima drugih obaveza, nema baš vremena puno. Stvarno je fin, igra top stvarno i drago mi je što je kod nas došao, što se ovdje uklopio lijepo, što mu je fino i njemu se sviđa i priča s nama, pozdravlja sa svima i super. Kao s muškim, tako i sa djevojkama, nema nikakvih razlika. Svi smo jednaki, svi smo isti i to je super. Zakari nam objašnjava da je uvjeren kako bi uskoro mogao postati profesionalni nogometaš, a da se nakon igračke karijere vidi u ulozi nogometnog trenera. Iako je krenuo prema zapadnoj Europi, ne bi imao ništa protiv i da se njegovo putovanje okonča u Bosni i Hercegovini. Želim ostati ovdje. Ako bih dobio azil, rado bih ostao, jer znam da bih mogao ostvariti velike uspjehe. Ako ne budem mogao ostati, morat ću nastaviti putovanje i potražiti novo mjesto gdje bih mogao igrati nogomet. Za sada Zakarije redovno trenira sa saigračima iz Respekta i nada se da će njegov trud prepoznati neki lovac na nogometne talente. Za sportski magazin iz Sarajeva, Aris Lato.